Novouređeni trg Svete Margarete u centru Margećana nakon dugi niz godina dobio je potpuno novi izgled uz veliki prostor, igrališta i potencijale koji se njime otvaraju. Na uređenje trga dugo se čekalo, a sama inicijativa pokrenuta je prije 10 godina. Cijela ideja je krenula prije nekih 10 godina, znači kao predsjednik vijeća mjesnog odbora povodili smo se sa jednom idejom, znači da se uredi ovaj naš mali trg i da učinimo ovo jedno malo mjesto, Margećan, koji ima jedva 400 stanovnika, još ljepšim, na ponos mještana i evo moramo reći i župljena, pošto smo mi centar župe u kojoj gravitira, znači, 5000 vjernika. Je li to što ste zamišljali prije 10 godina? Pa ne da sam zadovoljan, nego sam prezadovoljan. Znači, to je sad jedna stvarno prekrasna priča. I evo, ja mislim da je isto kao i meni i mještanima Margećana je puno srce. Predivna stvar, godinama planirano, davno, sanjali smo o takvim stvarima tu. Fali ovo malo mjesto i što sam naglasio kod samog govora, najveće zadovoljstvo će biti da se vidi tu masa djece koja se druži, igra, bavi sportom. To je falilo ovom mjestu. Velika stvar, velika investicija. Što reći, puno hvala. Hvala svima koji su i vijećnicima i ono što je sam gradonačelnik rekao kroz par sitnih stvari, velika stvar se napravila. Jednostavno svima skupa reći puno hvala jer je ovo velika stvar za jedno ovako malo mjesto uz ovu rijeku Bednju. Margećan do sad nije imao uređeno dječje igralište koje je sada smješteno u sklopu trga, no pruža se tu i niz drugih mogućnosti, a ideja ne nedostaje. Sam projekt je zapravo relativno brzo i završen, od one nekakve idejne skice pa do konačnog rješenja. Prostor je inspirativan, projektni zadatak je bio dobro napisan, tako da je sve zajedno išlo dosta brzo. Realizacija je bila u dvije faze, dakle prvo je napravljeno sportsko igralište, a godinu dana kasnije trg. Sve zajedno to nešto iznad 1000 kvadrata prostora, dakle u nekakve tri osnovne cjeline, sportsko igralište, dječje igralište i sam prostor trga, koji objedinjuje zapravo centar naselja, koji ima izrazito urbani karakter s obzirom da se radi o relativno malom naselju. Margećan je izrazito aktivan po pitanju društvenog života, aktivnosti udruga civilnog društva i ovo je sigurno jedan prostor koji će moći adekvatno iskoristiti i nadam se da će biti zapravo što više u koristi. Veliku podršku u realizaciji ovog projekta od samog početka dao je i gradonačelnik Ivanca Milorad Batinić. Cilj nam je ravnomjerni razvoj svih naselja, možda malo su, ajmo tako reći, dugo čekali, međutim, naravno, uvijek moraš definirati prioritete, prioriteti ne samo u Margićanu, nego i svim ostalim naseljima, primjerena komunalna infrastruktura, prvenstveno cestovna i naravno, evo, konačno je došao na red i uređenje trga. To je projekt koji ja zovem 3 u 1. Naime, Margećan do sada nije imao uređeno dječje igralište, u sklopu trga dječje igralište, u sklopu škole malo nogometno košarkaško igralište za potrebe osnovne škole i mještana i naravno ovaj prekrasni dijelić trga, odnosno jedne javne površine koja je uređena, primjerena prvenstveno i za određene manifestacije, a vjerujem, evo, puno već ideja čujem kako se može iskoristiti što kvalitetnije za društveni život u Margećanu. Nedostaje još rasvjeta na igralištu, no i to će uskoro biti riješeno. Tu smo u određenim problemima kao i svi mi, svi koji nešto grade, nedostatak materijala, tako da evo, mora se čekati isporuka 3 mjeseca. Isporuka bi trebala uslijediti u veljači mjesecu, tako da evo, taman kad nastupe topli dani, moći će se koristiti igralište u večernjim satima, bit će javna rasvjeta, reflektori, tako da će košarka, nogomet moći igrati u večernjim satima. Projekt uređenja trga realiziran je u nekoliko faza s dosta zahtjevnih dijelova koje je trebalo urediti kako bi se trg u potpunosti uredio i doveo u svoje finalno izdanje. Ukupna vrijednost radova je 1,5 milijuna kuna s PDV-om, što je u potpunosti isfinancirano proračunskim sredstvima grada Ivanca.